Dan bijelih traka je dan sjećanja na događaj koji su se počeli dešavati 31. maja 1992. godine na području općine Prijedor. Na taj dan izdana je naredba od kriznog štaba nasilno instalirane vlasti tadašnje općine Prijedor kojom se nesrpskom stanovništvu naređuje isticanje bijelog platna na svojim domovima, dok su nesrbi, uglavnom Bošnjaci i Hrvati, na javnim mjestima na nadlakticama morali nositi bijele trake. Nas par učenika iz 9. jedan razreda osnovne škole Osmana Kaši odlučilo obilježiti taj dan tako što smo se fotografisali sa bijelim trakama oko ruke u znak suosjećanja sa tim osobama. Pogledajte u nastavku.